Dobro jutro. Danas radimo karbonaru s dimljenim brancinom. Za to nam je potrebno dimljeni fileti brancina, svježi špageti, vrhnje za kuhanje, jaja, sirevi, pecorino i parmezan, maslac i dalmatinska panceta. Prije svega jaja smo razbili u zdjelu, dimljenom brancinu skinuli smo kožu i natrgali na komadiće. Pancetu smo narezali na kockice, a pecorino i parmezan smo naribali. Sada u tavu iznad vatre stavimo kockice maslaca, pričekamo da se malo rastope na maslac, zatim dodamo narezanu dalmatinsku pancetu i pržimo je na srednje jakoj vatri. Za to vrijeme u zdjelu s jajima ulijemo vrhnje, dodamo naribani sir pecorino i parmezan. Također vrlo malo posolimo i pjenjačom izmiješamo sastojke. U dobivenu mješavinu dodamo polovicu dimljenih brancina koje smo natrgali. Malo izmiješamo sastojke i stavimo ih na stranu. Sada u lonac s vrelom posljednom vodom stavimo tjesteninu i kuhamo je po uputama na pakiranju. Sada kuhanu tjesteninu malo odsjedimo iznad lonca u kojoj se kuhala. Odsjeđenu stavimo preko pancete. Malo sve zajedno promiješamo, ugasimo vatru. Preko tjestenine i pancete prelijemo pripremljeni umak s dimljenim brancinom. I još jednom sve malo izmiješamo. Evo, i naša aromatična karbonara je gotova. Poslužimo je u tanjure. Dodatno je posipamo komadićima dimljenog brancina. Obilato začinimo svježim mljevenim paprom i uz nju preporučam bijelo vino Malvaziju. I to je to. Dobar tek!